Web 3.0 je internet nove generacije koji bi trebao unaprijediti verziju koju trenutno koristimo i to uz pomoć koncepta decentralizacije i blockchain tehnologije. Što je zapravo Web 3.0? Kako funkcionira i koje će nam promjene donijeti, saznati ćete do kraja ovog videa. Bez obzira na to zanima li vas tehnologija i tehnološke inovacije ili ne, sigurno ste se u posljednje vrijeme često susretali s pojmom Web 3.0. To je trenutno najpopularnija i omiljena riječ mnogih tehnoloških stručnjaka, kriptoentuzijasta i investitora. Mnogi od njih koriste izraz Web 3.0 kao pojam kojim će obuhvatiti sve inovacije koje će u skorije vrijeme unaprijediti internet koji trenutno koristimo. U toj sljedećoj fazi interneta naglasak će biti na decentraliziranosti, umjetnoj inteligenciji i ekonomiji pogonjenom blockchain tehnologijom i kriptovalutama. Kako bi lakše razumjeli kronologiju i shvatili što je Web 3.0 treba unaprijediti, vratimo se na same početke interneta. Prva generacija interneta ili Web 1.0 koristila se od 90-ih do početka 2000. Tada se na internet gledalo kao na sredstvo koje će demokratizirati pristup informacijama. Što se tiče korisničkog iskustva, stranice su većinom bile statične, bez mogućnosti za kvalitetnom kreacijom sadržaja. To se promijenilo dolaskom Weba 2.0 koji trenutno koristimo. Statične web stranice zamijenjene su interaktivnim sadržajem kojeg mogu stvarati i sami korisnici koje milijuni ljudi mogu pristupiti na brz i jednostavan način. Web 2.0 je doživio eksponencijalan rast i to zahvaljujući inovacijama poput mobilnog pristupa internetu i društvenim mrežama. S Webom 2.0 milijarde ljudi su dobile pristup nevjerojatnim tehnologijama koje su olakšale život, a mnoge od njih su bile besplatne. No Web 2.0 imao i negativnih strana od kojih se najviše očituje centraliziranost velikih tvrtki poput Googlea, Amazona, Facebooka i Twittera. Tech giganti su nastali kako bi donekle uspostavili red na internetu. Kritičari pak tvrde da su s vremenom stekli preveliku moć. Centraliziranost je negativno utjecala na startupe, kreatore i mnoge druge grupe. Budući da su svi prisutni na kanalima centraliziranih tvrtki, njihovo djelovanje pa i u konačnici njihov uspjeh ovisi o pravilima koje diktiraju centralizirane tvrtke. Najjednostavniji primjer je kada Google ili Facebook promijene algoritam koji će utjecati na vidljivost objave. Takve promjene najčešće skraćuju doseg objava, što pogađa kreatore sadržaja, tvrtke i male obrtnike, koji moraju izdvajati više novaca za oglašavanje ako žele komunicirati s većim brojem ljudi. Centralizacija je neizravno utjecala i na mnoge društvene napetosti, koje često možemo vidjeti u raspravama na društvenim mrežama, eksplozijom lažnih obavijesti i pojavom botova koji svojim komentarima utječu na javno mnijenje. Sve su to problemi o kojima će se raspravljati i narednih godina. Upravo zbog ovih nedostataka intenzivirala se potreba za unapređenjem interneta, a Web 3.0 u kombinaciji s blockchain tehnologijom i kriptovalutama se nametnuo kao rješenje koje će u potpunosti demokratizirati internet. Treba napomenuti da Web 3.0 nema točno i strukturiranu definiciju, budući da smo tek u ranoj fazi razvoja i tek treba pronaći standardizirano rješenje koje će prilagoditi i integrirati nove tehnologije i novi web. Web 3.0 je izraz kojim se označava nova generacija interneta koja će koristiti peer-to-peer tehnologije poput blockchaina, softvere otvorenog koda, virtualnu stvarnost i internet stvari. Web 3.0 će se oslanjati na Web 1.0 i Web 2.0 kombinirajući njihova najbolja svojstva. Kakvu korist će korisnik imati od novog interneta? Web 3.0 će učiniti internet decentraliziranim i otvorenijim. Danas se korisnici još uvijek oslanjaju na mrežne pružatelje usluga koji nadziru informacije koje prolaze kroz njihove sustave. Dolaskom Weba 3.0 ljudi će moći kontrolirati vlastite podatke i koristiti sve aplikacije i usluge s jednog računa, dok će sve aktivnosti biti pohranjene na blockchainu. Koja su 4 glavna elementa Web 3.0? Iako još uvijek ne postoji standardizirana definicija, Web 3.0 bi trebao imati sljedeće značajke. Prva velika značajka je decentralizacija. Velike tech i internet tvrtke danas odlučuju o tome kako će se svaka informacija rangirati, filtrirati, koji će kreatori sadržaja biti promaknuti, a koji zabranjeni. Web 3.0 bi trebao odlučivanje o takvim pitanjima prebaciti na korisnike, odnosno na zajednicu, kroz otvorene i transparentne mehanizme. Umjesto pohranjivanja informacija u jednu bazu podataka, primjerice bazu podataka Amazona kao jedne tvrtke, sve će se pohraniti na više lokacija kako bi se osigurala decentraliziranost, a sam korisnik će odlučivati kako će se njegovi podaci upotrebljavati.
Druga značajka je registracija na stranice bez dodatne autorizacije. Engleski prijevod ove značajke je permissionless ili trustless. Prilikom interakcije s web stranicama i sadržaja morate ostaviti sve podatke centralnom poslužitelju i za svaku novu stranicu morate se ponovno registrirati. Permissionless ili trustless znači da ćete svemu moći pristupiti s jednim jedinstvenim računom. Dobar primjer ove prakse su digitalni novčanici kojim se jednostavno spojite, nakon čega možete jednostavno konzumirati sadržaj web stranice. Sve aplikacije i web stranice na webu 3.0 moći će funkcionirati na ovaj način zahvaljujući decentraliziranim aplikacijama. Treća velika značajka je umjetna inteligencija. Neke značajke umjetne inteligencije su već u upotrebi. Vjerojatno ste primijetili da vam prilikom pisanja maila ili poruka u chatu aplikacije ili servis nude unaprijed pripremljene obrasce na temelju onoga što su u tom trenutku napisali. Očekuje se da će Web 3.0 uz pomoć snažnih i naprednijih računala moći razumjeti informacije poput ljudi. Web 3.0 će također primjenjivati i strojno učenje, grana umjetne inteligencije koja koristi podatke i algoritme kako bi oponašala način na koji ljudi uče, postupno poboljšavajući točnost. I četvrta velika značajka bi bila povezanost sa svim uređajima. Ukupan sadržaj bio bi lako dostupan na svim uređajima i aplikacijama spojenim s internetom. Broj uređaja koji bi se mogao spojiti na internet bi se povećao. Smatra se da će veliku promjenu dolaskom Weba 3.0 imati i internet stvari ili Internet of Things. Trenutno najpoznatiji projekt u kripto industriji koji razvija Internet of Things rješenja su IOTA s inovativnom Tangle tehnologijom. Koje su 4 prednosti Weba 3.0? Prva prednost je što nema centralno tijelo. Znači, budući da su posrednici uklonjeni iz jednadžbe, oni više neće kontrolirati korisničke podatke, te to smanjuje rizik od cenzure od strane vlada ili korporacija. Druga prednost je bolji protok informacija. Kako se u budućnosti više uređaja bude povezivalo s internetom, veći skupovi podataka će se moći analizirati, što u konačnici može pomoći u pružanju točnih informacija koje će bolje odgovarati specifičnim potrebama pojedinog korisnika. Treća prednost je učinkovitije pretraživanje na internetu. Pronalaženje najboljih rezultata putem web preglednika nekad može iziskivati puno vremena. S Webom 3.0 rezultati onoga što pretražujemo postat će precizniji zahvaljujući meta podacima i razumijevanju konteksta onoga što potražujemo. Četvrta prednost je poboljšano oglašavanje. Danas rijetko tko voli da ga se bombardira oglasima na svakom koraku. Međutim, oglasi mogu biti korisni ako odgovaraju nečijim potrebama. Web 3.0 će uz pomoć sustava umjetne inteligencije poboljšati i prilagoditi oglašavanje kako bi se pojavili oglasi ovisno o potrebi korisnicima. Na koji način će blockchain i kriptovalute biti povezane s Webom 3.0? Blockchain kao i Web 3.0 dijele slične principe, od kojih je najvažnija decentraliziranost, no blockchain doprinosi konceptu Web 3.0 na više načina. Jedan od njih je jedinstveni digitalni identitet koji svim korisnicima istodobno omogućuje potpunu sigurnost, ali i transparentnost u izvođenju svih transakcija. No možda i najveći doprinos koji je blockchain tehnologija dati Webu 3.0 očituje se u sposobnosti stvaranja kriptovaluta, a posebno u korištenju kriptovaluta za plaćanja. Razlog zašto se kriptovalute najčešće spominju u kontekstu plaćanja uz transparentnost i sigurnost jesu niske cijene transakcija i brzina. Trošak plaćanja na internetu će biti mnogo jednostavniji i jeftiniji od plaćanja karticama ili online bankarstvom. To će biti pogodno i za prodavače sadržaja, usluga ili robe jer će u startu eliminirati naknade pružateljima usluga plaćanja. Važno je naglasiti da troškovi transakcije izvršenih putem kriptovaluta mogu varirati. Mnoge kriptovalute imaju različitu svrhu i samim time naknade mreže mogu biti različite. Evo, to bi bilo sve za ovaj video, nadam se da sam vam bar malo približio pojam Web 3.0. Smatram da se tehnologija razvija strašnom brzinom i da će se Web 3.0 implementirati brže nego mi to mislimo. Možda društvo još uvijek nije spremno na tako veliki napredak, no siguran sam da nam svaki napredak donosi puno pozitivnih stvari i da će nam sigurno pomoći u mnogim stvarima koje svakodnevno koristimo. Ako vi imate još nešto nadodati na ovu temu, molim vas da izrazite vaše mišljenje u komentarima. Također, hvala svim članovima koji su se pretplatili na kanal, to mi je velika podrška za stvaranje novih videa. Sretno vam svima sa daljnjim ulaganjem i vidimo se u idućem videu. Lijep pozdrav!